Istarska županija i gradovi najavili su mjere kojima će pomoći privatnom sektoru zbog štete koja će sigurno nastati zbog koronavirusa. Radi se o rasterećenju gospodarstvenika te naknadi i potpori za one koji su ugroženi, posebno vodeći računa o malim i srednjim poduzetnicima i obrtnicima. Pomoć privatnom sektoru danas u sjedištu županije u Puli najavili vršitelj dužnosti istarskog župana Fabrizio Radin te gradonačelnici Pule Boris Miletić, Rovinja Marko Palijaga, Pazina Renato Krulčić, Poreča Loris Peršuriš te Novigrada Anteo Milos. Zajedničke mjere županije i gradova predstavio je rovinjski gradonačelnik. Radi se o dvije skupine mjera. Prva je ona javne štednje kako bi se umanjili negativni učinci krize po javne proračune, poput zabrane zaduživanja ili odgađanja pojedinih investicija, osim onih koji se odnose na tekuće europske projekte. Druga skupina su mjere za rasterećenje gospodarstva. Dakle, set mjera koje ćemo predložiti kako bi rasteretili naš privatni sektor, a posebno ćemo voditi računa o našim malim poduzetnicima, ugostiteljima, obrtnicima i poljoprivrednicima. Ovdje želim biti jasan, javne usluge će se nastaviti normalno pružati kao i do sada. Sve što nije u funkciji pružanja tih bazičnih usluga građanima i poduzećima je na stolu i razmotrit ćemo kako možemo rasteretiti gospodarstvo. Svaka kuna koju možemo pomoći gospodarstvu biti će namijenjena upravo za to. Svi prihodi koji se ubiru od gospodarstva bit će detaljno analizirani s ciljem da što više toga ostavimo poduzećima da prebrode ovu kriznu situaciju. Od zakupa javnih površina, komunalnih davanja, lokalnih poreza, spomeničke rente i tako nadalje. Pohvalivši najprije rad Županijskog stožera civilne zaštite u borbi sa zarazom koronavirusa, gradonačelnik Pule je istaknuo da ova izvanredna situacija ima dva segmenta, zdravstveni i ekonomski. Onaj zdravstveni nam je prioritet, ali moramo se paralelno početi baviti i onim ekonomskim kako iz jedne krize ne bi ušli u drugu. Ne možemo očekivati da epidemija završi, da bi se počeli baviti posljedicama koja ova situacija ima za gospodarstvo, nego moramo djelovati upravo sada.